Priča oko moje firme počinje prije 26 godina, kad sam još bila vrlo mlada i kada sam spoznala da je prodaja nešto što me uveseljava. Tvrtka RIA postoji već 26 godina, trenutno zapošljava 9 zaposlenika. Naime, kroz 26 godina susreli smo se sa brojnim poslovnim izazovima. Između ostalog, uspješno smo prebrodili 2 krize, ovo nam je 3. koju ja vjerujem sa dosadašnjim iskustvom sa krizama da ćemo isto uspješno prebroditi. Tvrtka se bavi prodajom građevnog materijala, a unatrag 4 godine i prodajom namještaja. Unatoč situaciji u kojoj smo se nedavno našli i informacijama kojima smo bili izloženi, u nekom trenutku odlučila sam se skoncentrirati, vidjeti šta mogu najviše napraviti za svoju firmu, zadržati zaposlenike i krenuti s poslovanjem normalno dalje, koliko god je to moguće. Vodeći računa o sigurnosti i zdravlju zaposlenika, oformili smo 2 tima u kojima su zaposlenici radili. Napravili smo određene izmjene u salonu, određene pripreme za novo otvaranje i nadali smo se da će nas što prije otvoriti. Dakle, u čitavoj priči najvažnije nam je vjera u sebe. Odličan tim zaposlenika koji vas podržava, sigurnu banku na koju se možete osloniti, a sve ovo loše kad-tad će proći.